Cvrčak i mrav. Jednog toplog mirišljavog ljeta Cvrčak je provodio dane pjevajući vesele pjesme. Od jutra do mraka čulo se njegovo cvrčanje. Za to vrijeme mravi su jurcali naprijed natrag, pod vrelim ljetnim suncem, natovareni teškim teretom, velikim zrnima pšenice, travkama i sjemenkama većim od njih samih. Od izlaska do zalaska sunca išli su od svojega gnijezda do polja i natrag, i tako nebrojeno mnogo puta. Gledajući mrave kako neprestano tako idu gore dolje, u Cvrčku se probudi znatiželja, pa ih jednog dana upita: "Što je vama? Zašto stalno tako puno radite?" "Moramo skupiti zalihe hrane za zimu", odgovore mu oni. "Zimu?" zbunjeno ponovi Cvrčak. "Kako uopće možete razmišljati o zimi kad je sunce sad toliko vruće da bi moglo otopiti i kamen? Poslušajte mene, odmorite se malo i uživajte u ljetu. Kao i ja, pjevajte i budite veseli." "Hvala ti na savjetu, ali ne možemo kao ti. Kad dođe zima, a doći će kao i svake godine, na zemlji više neće biti ni jednog zrna, sjemenke ni travke. I onda će oni koji nisu spremili zalihe hrane biti gladni." "Ma dajte, to su obične gluposti." Odvrati Cvrčak pa opet zapjeva. Ostatak ljeta Cvrčak je proveo pjevajući svoje pjesme, a za to vrijeme mravi su skupljali svoje zalihe, list po list, zrno po zrno. A onda je stigla jesen. Lišće je požutjelo i otpalo sa stabala. Sjemenke je postajalo sve teže naći, a noći su postajale dulje i hladnije. Cvrčak se počeo brinuti jer je hrane bilo sve manje. Kad je zima stigla, stabla su u potpunosti ostala bez lišća. Ostale su samo gole grane. Trava je požutjela, a zemlja otvrdnula od prvih mrazova. Cvrčak osjeti da mu trbuh počinje kruliti, a jedino što je uspio naći za jelo bilo je nekoliko suhih listova. Probudivši se jednog jutra, Cvrčak shvati da je sve prekriveno slojem snijega, pa čak i zadnje vlati trave. "Jao, pa što ću sada jesti?" zapita se Cvrčak, drhteći od hladnoće. U cijeloj toj nepreglednoj bijelini ugleda tračak dima koji je dolazio iz mravljeg gnijezda. Ako ima dima, sigurno ima i vatre. Možda mravi kuhaju nešto fino, pomisli Cvrčak. Cvrčak ode do mravljeg gnijezda pa pokuca. "Tko je to?" začuje se glasić iznutra. "Cvrčak, možete li mi molim vas otvoriti vrata? Jako mi je hladno i užasno sam gladan. Treba mi malo hrane i da se ugrijem. Molim vas", reče Cvrčak plačnim glasom. Mrav otvori prozor, a Cvrčka iznutra zapljusne ugodni topli zrak. "Gdje su ti zalihe hrane?" upita ga mrav. "Nemam ih", odgovori Cvrčak. "Kako to? Pa što si radio cijelog ljeta?" "Pjevao sam", uzdahne Cvrčak. "Ne mogu ti dati naše zalihe jer onda neće biti dovoljno za nas. Ako si već pjevao cijelo ljeto, onda sada možeš plesati da se ugriješ", reče mrav. I tako je Cvrčak zbog svoje ljenosti gladovao i smrzavao se sve do proljeća.